svakom poslu valja krenuti od početka. Bićemo gotovi, pretpostavljam, do petka. Premda sam Gabriel među pticama. Jednog su se dana okupile sve poznate i nepoznate ptice svijeta. Jedna drugoj su govorile, nema zemlje bez vladara. Tome mora doći kraj. Najbogatiji čovjek na svijetu je onaj koji ima prijatelja! Humbaba, odlazim zauvijek! Vaši glasovi su nešto najljepše što sam čuo u ovoj šumi. Malo me puni djed Mile, kad je prije godinu dana Peji uginao pas. Sada ćemo slaviti i cvijeće saditi, na drugog paziti, sve ćemo to raditi.